Slučaj Podgoričanina Milivoja Ćupića staje u predizbornu priču. Diplomirao je prije 5 godina na Likovnoj akademiji, ali još nije dobio šansu za pripravnički staž u struci. Otac je 3 djece i da bi ih prehranio radi kao taksista. Ljetos je za profesora Likovnog konkurisao u 3 osnovne škole, računajući na obećanje premijera Lukšića da će svim visokoškolcima biti omogućen makar pripravnički. Nakon 3 odbijenice, odlučio je da ga svi čuju. Vidio sam neke ljude koji su diplomirali prije 3-4 mjeseca, koji su odmah bez problema primljeni, dok se ja opet izvisio da opet čekam. U Ministarstvu prosvjete potražio objašnjenje zašto su na posljednjim konkursima tek svršeni akademci imali prednost. Evo kako mu je pravnik u tom vladinom resoru odgovorio. Kaže da je u suštini taj konkurs protivzakonit i kao da ja mogu ako hoću da uložim tužbu u sud. Konkurs je nezakonit jer u Zakonu o finansiranju političkih partija piše da je u periodu od raspisivanja do održavanja izbora zabranjeno ne samo javno oglašavanje, već i zapošljavanje, što su škole prekršile. Milivoj je odustao od namjere da se žali. Jasno mu je kaže da posao neće dobiti bez veze ili članske karte DPS-a, čiji aktivista bio kao mladić. Kako sam se povukao iz aktivnosti, tako me je Bog povukao s ove zemlje. Znači, poslije toga nisam mogu ništa dobiti. Ako niste pri vlasti, onda možete slobodno se pakujete da bježite, kao što je masu intelektualaca i pobjeglo da, i kao što će i pobjeći. On je ostao jer misli da bi u Crnoj Gori svi mogli dobro da žive. Umjesto toga primjećuje kako svi, iako žive loše, o tome ćute. Ovo nije život. Ovo je čisto raubovanje. Ja ne znam, samo mogu da shvatim kako svi ćute, čak ni političar, ni opozicija neće kaže ljudi ovo je ropstvo. I sam radi od 10 do 12 sati, ali više ne može da plaća privatni stan, pa se doselio kod oca. Rijetko uhvati vremena da nešto naslika ili izvaja, a volio bi. Pogledajte ulice. Gdje ima skulpturica, gdje ima murala, nema ništa. Samo se zidio neke zgrade, neki ogromni biznis. Milivoj prizna i da se nakon toliko godina ne osjeća ni malo prijatno što je kao diplomirani vajar završio u taksiju. Ipak nije ljut ni na koga. Nisam ljut uopšte, samo sam malo umoran na svega i brine se, jedino se brine za svoju djecu i šta i kako je. Dokle to, jer ja, evo, godine idu, maleckam i najstarije u 2. osnovne. Ja nemam uslova da joj kupim osnovne stvari. Život Milivoja Ćupića nestaje u predizbornu priču. Njegova je priča o nama.